Gledate drugi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Najmanje je 10 osoba ubijeno, a više od 40 ranjeno u napadu bombaša samoubojica članova iste obitelji u tri crkve u Indoneziji. Na prostoru Republike Srpske nema uvjeta za zbrinjavanje migranata, zaključeno na sjednici vlade tog entiteta. Predsjednik RS-a Milorad Dodik pozvao je Bosnu i Hercegovinu da zatvori državnu granicu. U Lukavcu održan referendum o opozivu načelnika Edina Delića iz SDP-a BiH. Najmanje 10 osoba je ubijeno, a više od 40 ranjeno u napadu bombaša samoubojica članova iste obitelji u tri crkve u Indoneziji. Odgovornost je preuzela takozvana Islamska država. Cijela obitelj bombaša samoubojica, otac, majka i četvero djece odgovorni su za bombaške napade na tri crkve u Surabaji, drugom najvećem gradu Indonezije u kojima je ubijeno i ranjeno desetine osoba. Odgovornost za napade preuzela je takozvana Islamska država. Putem agencije AMAK, no nisu dali dokaze o napadu. Indonezijski predsjednik napade ocijenio barbarskim. Izdao sam nalog načelniku policije da istraži veze počinilaca i naredio mu da otkrije njihove veze do korijena. Cijeli državni aparat neće dozvoliti takve kukavičke postupke. Iz policije je priopćeno da je otac, bombaš samoubojica, poginuo kada je detonirao eksploziv dovezen do jedne crkve. Potom su njegova dva sina od 18 i 16 godina izvela napad u drugoj crkvi. Majka i drugo dvoje djece napad su izvršili u trećoj crkvi. Bila sam u odjelu za hranu nakon prve mise. Odjednom sam čula eksploziju. Vidjela sam ljude kako pokušavaju izaći, ali ih je osiguranje blokiralo dok policija nije došla. Papa Franjo je izrazio sućut i pozvao na molitvu za sve žrtve napada u Indoneziji, najmnogoljudnijoj muslimanskoj državi koja posljednjih mjeseci svjedoči jačanju islamističkog ekstremizma. Republika Srpska nema uvjete za zbrinjavanje migranata i ne treba dozvoliti njihov ulazak u Bosnu i Hercegovinu. Zaključeno je između ostalog na žurnoj sjednici vlade Republike Srpske. Izrazili su nezadovoljstvo zbog načina na koji institucije BiH tretiraju pitanje priliva migranata. Navodeći da su granice za migrante ranije zatvorile Mađarska i Hrvatska, predsjednik RS-a Milorad Dodik pozvao je i Bosnu i Hercegovinu da zatvori državnu granicu. Vlada Republike Srpske zahtijevaće da se pojačaju sigurnosne mjere na granicama gdje migranti ulaze u BiH. Zaključak sa sjednice je i da Republika Srpska nema kapacitet za priliv migranata, te da vlada neće prihvatiti ukoliko Savjet ministara donese odluku o ulasku migranata, a koje se odnose na teritoriju Republike Srpske. Samu činjenicu da se ne raspolaže identifikacionim dokumentima, da se ne može utvrditi bezbjednosti niti zdravstveni istorijat, ni ličnosti, rekla sam, ni pojedinaca, ni grupa, ni porodica koje tu dolaze, definitivno ćemo imati i možemo imati velike probleme. Izrazili su nezadovoljstvo zbog načina na koji institucije BiH tretiraju pitanje priliva migranata. Predsjednik RS-a smatra da odgovornost treba da snose zapadne sile koje su, kako je rekao, izazvale ovu krizu. Koliko Bosna i Hercegovina nije sposobna da štiti interese Republike Srpske, onda takva Bosna i Hercegovina ne treba, pogotovo ne nam. I mi ćemo naći načina kako ćemo se odbraniti od najezda i nismo mi bez šanse i ne mora niko da razmišlja u tom pogledu da smo bez šanse. Dakle, mi ne želimo ovdje promjene u budućnosti strukture stanovništva. Bojim se da nisu dobre informacije kad idu sa najviših nivoa, a dvosmislene. Jednom je to sve pod kontrolom, a drugi put nemate rješenja ni za najbanalnije stvari. U opoziciji pak smatraju da institucije mogu pronaći rješenje. Vukotog Ovedarica smatra da nije mjerodavan da ocjenjuje rad institucija BiH u tom smislu. Mislim da je to pitanje i za vladu Republike Srpske, ali isto tako za savjet ministara, naročito tamo u onom segmentu koji je definisan sa srpskom kategorijom. Dakle, od sutra već kreće gospodin Mektić sa aktivnostima, tako da vjerujem da možemo da dođemo do apsolutnog rješenja. Prema podacima granične policije Bosne i Hercegovine, od početka godine je u BiH zaustavljen ulazak 1754 migranta.
Granični sporovi vrlo su delikatni i osjetljivi. Traže prometno rješavanje na međunarodnoj razini između država strana u sporu, jer nijedna država ne može imati sva obilježja svoje državnosti bez konačno definiranih granica, rekao je to uvodničar sesije Kruga 99 i profesor na Pravnom fakultetu u Zenici Edis Omerović. Naša zemlja nije definisala granice. Problema najviše je s Hrvatskom i Srbijom, s kojom treba riješiti pitanje granice donjeg toka rijeke Drine, dvije hidrocentrale, područje Međuriječja i 12 km pruge Beograd-Bar. Uvodničar Enis Omerović kaže da je međunarodna obaveza da službeni Beograd i Sarajevo naprave prve korake, napominjući da je Srbija zagovarala parcijalnu razmjenu teritorija, odnosno cediranje. Koliko znam, Bosna i Hercegovina, još uvijek nemamo nikakvog stajališta iz Bosne i Hercegovine u pogledu uzajamnog cediranja, odnosno cesije. Kada bi i postojao prijedlog kojim su obje zemlje zadovoljne, morala bi ga ratifikovati Skupština Srbije i Parlament BiH, koji je već pokazao da nema jedinstven stav o granicama poput gradnje Pelješkog mosta. Iako nije ratifikovan, sporazum Tuđman i Zedbegović je primjenjiv, tvrdio Merović. Ono što jeste zanimljivo, a to je pravni režim morskog prostora iznad kojeg bi se gradio Pelješki most kao trajna građevina na Jadranskom moru, a tu se nadovezuju i zahtjevi Bosne i Hercegovine za pristupom otvorenom moru. BiH bi gradnju Pelješkog mosta mogla pokušati osporiti arbitražom, ali za međudržavni spor potrebna je odluka predsjedništva BiH, no Omerović napominje da BiH često nema jedinstveno institucionalno stajalište kada je riječ o pitanjima od državnog značaja, posebno ako se prelazi državna granica i raspravlja o međunarodnom pravu. Denis Zvizić je sve bliže odluci da se uopće ne nađe na listi potencijalnih kandidata SDA za člana predsjedništva BiH. To je i nagovijestio u izjavi za portal kliks.ba, istaknuši da je jedinstvo unutar SDA važnije od bilo kojeg pojedinca, te da predsjedništvo stranke treba izabrati jednog kandidata. Denis Bećirović, potpredsjednik SDP-a, će prihvatiti kandidaturu svoje stranke za predsjedništvo BiH. Konačnu odluku o kandidatu SDP-a donijet će članstvo stranke na referendumu. Bećirović se već duže vrijeme spominje kao najizgledniji kandidat SDP-a, a ovo je prvi put da službeno potvrdi da će prihvatiti kandidaturu. Stanovnici Lukavca na referendumu su se izjašnjavali o opozivu načelnika Edina Delića iz SDP-a BiH nakon što je pokrenuta inicijativa za njegovu smjenu. Ukoliko se izglasa nepovjerenje Deliću, Središnje izborno povjerenstvo BiH će u sljedeća dva mjeseca raspisati izvanredne izbore za načelnika. Referendum, koji će koštati 96.000 maraka, u cijelosti je financiran iz proračuna te općine. Većina glasačkih mjesta u Lukavcu zatvorena je na vrijeme. Pravo odgovora na referendumsko pitanje da li ste za opoziv načelnika općine Lukavac Edina Delića imale su 42.394 osobe. 70 osoba imalo je pravo glasa u odsustvu, a 120 putem pošte. Inicijativu za smjenu načelnika pokrenula je većina u općinskom vijeću. Nepoštivanje većine u općinskom vijeću i spinovanje cijelo vrijeme informacijama kako općinsko vijeće opstruiše rad općinskog načelnika, što je kontradiktorno sa činjeničkim stanjem. Mislim da nije bilo razloga uopšte za pokretanje opoziva. Dakle, polazim od toga. Čak ovih 10 nekih stvari koje su naveli tamani da su tačne, one mogu biti razlog da neko nakon 4 godine izabere drugog načelnika. Načelnik Lukavca Edin Delić će biti smijenjen ukoliko 51% građana na glasačkom listiću zaokruži opciju da. Glasala sam po svom obhođenju i nahođenju za bolje Lukavac, za bolje naše sutra. Ovo je samo mlati praznu slamu, da se troši budžet, novac građana i ništa više. Pa to je glupo strašenje para građana, ali kad traži, dobit će. Posmatrači koalicije pod lupom ističu da je veliki broj birača vraćen sa biračkih mjesta, budući da se ne nalazi na izvodu iz centralnog biračkog spiska. Podaci govore da je na dva biračka mjesta nedostajalo određeni broj glasačkih listića. Na jednom biračkom mjestu proces glasanja je započeo da kutija nije bila propisno zapečaćena i na 8 biračkih mjesta se kasnilo u otvaranju neznatno do 15 minuta. Prvi preliminarni rezultati referenduma u Lukavcu trebali bi biti saopćeni oko 21 sat.
posljednjih mjeseci sve su češće priče o rekonstrukciji vlade Srbije, pa čak i o ostavci premijerke Ane Brnabić. Vlada se do sada međutim ipak održala, a premijerka Brnabić trenutno mora popuniti samo jedno mjesto, ono ministra financija koje je nedavno napustio Dušan Vujović. Pitanje je da li je to uvod u rekonstrukciju ili neke nove izbore. Priču donosi kolega Dejan Kožul. Beogradski izbori i odlazak sa funkcije gradonačelnika Siniše Malog bili su okidač za priču o rekonstrukciji vlade, jer valjalo je Malom, Vučićevom čovjeku od povjerenja naći novo namještenje. Slučajno ili ne, uglavnom mjesto ministra financija, gdje su nakon izbora viđali Maloga, odjednom je postalo prazno. Dakle, ja sam mu se iskreno zahvalila kao osobi koja je puno sebe uložila u posao koje je radila. Što se tiče prijedloga za novog ministra financija, stvarno je red da ja to prvo obavestim i predložim Narodnoj skupštini. To je ipak u interesu stvarno jedne parlamentarne demokratije. SNS će podržati Maloga, a ako ga Brnabić predloži za ministra financija, poruka je predsjednika, pa premijerka baš i nema previše manevarskog prostora. Ja mislim da bi oni Siniši Malom već našli nešto. Ako ovo je samo došlo kao kes na 11, namestilo se da je Dušan Vujović iz nekih razloga podnao ostavku. On je tu svašta proživao, nezgodno Dušan Vujović, kao jedan čovjek u godinama, jedan ekspert, može se reći ozbiljan ekspert koji je bio u toj vladi. Za razliku od ostalih. Mislim da je Vujović u stvari želeo da sačeka formalnu rekonstrukciju, da je on verovatno želeo da ode mesecima unazad. I onda, kada je krenula priča o rekonstrukciji, su se dogodili problemi sa Kosovom. Sada toga nema, opet se govori o rekonstrukciji, međutim, očigledno Vujović nije želeo da bude na ledu. Odluku o eventualnoj rekonstrukciji izborima je na jednom čovjeku, a to svakako nije premijerka koja je nedavno priznala da je imala najteži dan na čelu vlade nakon afere sa gej slikovnicom i jednog tvita ministra u njenoj vladi koji se protivio takvoj slikovnici. Brnabićka tu izgleda kao ono sama protiv svih, ali ima dvojicu tata. Svog biološkog oca ima ovog političkog oca koji je tu drži. Ana Brnabić ne vodi vladu i da apsolutno svaki drugi ministar u vladi ima veću političku moć od nje. Ali se negde otvara priča o tome i verujem da je to možda i ciljano urađeno da se otvori priča kako bi se eventualno ove ili naredne godine raspisali neki vanredni parlamentarni izbori ili generalno promenio predsednik vlade ili se promenio niz ministara. Iz šupljeg u prazno. Tako su do sada izgledale prethodne rekonstrukcije vlade, a tako će očigledno izgledati i u buduća pod uslovom da je bude. Bitno je samo okružiti se bliskim ljudima. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Izrael priprema niz svečanosti povodom sutrašnjeg otvaranja novog veleposlanstva Sjedinjenih Država u Jeruzalemu, preseljenog iz Tel Aviva po odluci američkog predsjednika Donalda Trumpa, koja je izazvala prosvjede Palestinaca, ali i prosvjede diljem arapskog svijeta. Palestinci najavljuju nove prosvjede. Na ceremoniji otvaranja američke ambasade u Jerusalemu očekuje se više stranih diplomata, ali joj neće prisustvovati ambasadori brojnih evropskih država koji se tome protive. Iako je izražavao želju da prisustvuje svečanosti, američki predsjednik Donald Trump ipak će se prisutnima obratiti putem video veze. U Jerusalem je poslao kćerku Ivanku i njenog supruga te zamjenika američkog državnog sekretara i ministra financija. Bićemo blagoslovljeni istinski do historijskog nivoa odlukom najveće svjetske sile, našeg prijatelja Sjedinjenih Država, da presele svoju ambasadu u Jerusalem i taj grad priznaju kao prijestolnicu Izraela. Predsjednik Trump je ispunio svoje obećanje. Otvaranje ambasade se poklopilo sa 70. godišnjicom osnivanja države Izrael, ali i danom kada Palestinci obilježavaju Nakbu, egzodus stotina hiljada svojih sunarodnjaka koji su 1948. protjerani ili su pobjegli iz svojih domova. Mislim da je užasno što su Sjedinjene Države odlučile premjestiti ambasadu u Jerusalem i to na dan godišnjice Nakbe. Jerusalem nije izraelski grad, Tel Aviv je izraelski grad. Prekinuvši sa američkom diplomatskom tradicijom i uprkos protivljenju međunarodne zajednice, Trump je 6. decembra prošle godine objavio odluku o priznanju Jerusalema izraelskom prijestolnicom i premještanje ambasade iz Tel Aviva. Odlučio sam da je vrijeme da Jerusalem službeno bude priznat kao prijestolnica Izraela. Dok su prethodni predsjednici to obećavali tokom predizborne kampanje, nisu uspjeli ispuniti obećanje.
Danas ja ispunjavam obećanje. Trumpova odluka oduševila je Izraelce, ali i izazvala proteste Palestinaca koji žele da istočni Jerusalem bude prijestolnica njihove buduće države i zato u njoj vide prijetnju svojim težnjama. Izrael je 1967. okupirao istočni Jerusalem, palestinski dio grada, i zatim ga anektirao. Čitav Jerusalem smatra svojom nedjeljivom prijestolnicom. Korištenje akumulacije Buško jezero od Elektroprivrede Republike Hrvatske, koja temeljem toga ostvaruje značajnu dobit, a bez odgovarajuće naknade lokalnim samoupravama Livna i Tomislavgrada, Kantonu 10, pa na koncu i državi Bosni i Hercegovini, problem je koji se stalno aktualizira, no i dalje se ne rješava. Zbog toga je Hrvatsku elektroprivredu prvo tužila općina Tomislavgrad, a nedavno i Kanton 10. Budući da Hrvatska elektroprivreda izuzev mizerne naknade Tomislavgradu i Livnu, županijski proračun sukladno zakonu o vodama Županije 10 sa konca 2015. nije uplatila niti jednu marku, nadležno ministarstvo pokrenulo je sudbeni spor. Vrijednost spora je označena na 2.500.000 konvertibilnih maraka. Postupajući sudac u ovom predmetu zakazao je pripremno ročište za dan 15.6. tekuće godine, na kojem će stranke imati mogućnost predložiti dokaze koje žele da se izvedu na glavnoj raspravi. Danas se probaju tražiti relacije koje su trebale biti tražene puno ranije s jednim kvalitetnim pristupom državnim organima, jer bez međugraničnog, međudržavnog sporazuma između dvije države mi ovo ne možemo riješiti. Kako voda iz Buškog jezera ne pokreće samo povremeno turbine vršne hidroelektrane Orlovac, nego u kontinuitetu još tri elektrane u susjednoj Dalmaciji, izračun naknade i rješenje problema puno je složenije. Tu ostaje ono trajno pitanje da se to jednom razriješi, da lokalna zajednica postane suglasnik akumulacije i da se napravi zajednička tvrtka sa zajedničkim rizikom i da adekvatno tim postupcima da se to dijeli, što bi Linu i Tomislavgrada donijelo još jedan općinski proračun. Budući da HEP nikada nije završio drugu fazu Buškog jezera, retenziju Čaprazlije, onemogućeno je kultiviranje Livanjskoga polja. Sustavom kanala ljeti izvlače i posljednju kap vode, a u proljeće su oranice pod vodom. Jer mi sada i da se voda povuče iz ovoga polja, mi najmanje 20 do 30 dana trebamo sačekati da se to isuši da bi mogli raditi sa mehanizacijom. Da ne znam šta sad posijemo, mi ćemo, nešto ćemo dobiti, ali ne možemo imati prinos kao da smo ga posijali sada ili sad za 20 dana. Dok problem ne bude riješen, Buško jezero bit će zlatna koka samo Hrvatskoj elektroprivredi, koja dobit mjeri desetinama milijuna maraka. Livno i Tomislavgračane ime godišnje rente dobivati mizernih 2 do 3 milijuna, a poljoprivrednici će i dalje trpjeti štete. Ribarstvo je jedna od uspješnijih poljoprivrednih grana u Federaciji BiH. Proizvođači iz Bihaća, Ljubuškog, Konjica, Mostara i Neuma već 9 godina i slatkovodnu i morsku ribu izvoze na tržište Europske unije. Nažalost, godinama rade skoro sami. Vlast ne rješava niti jedan problem koji im na putu daljeg razvoja stoji. Oglušili su se, tvrde ribari, čak i na obvezujuće propise. Broj kafeza ograničen na osnovu elaborata, a ne zakonskog propisa. Plaćanje naknade za atomsko sklonište i za buku na ribnjacima samo su neke od nelogičnosti s kojima se proizvođači ribe godinama suočavaju. Više imamo od 100 parafiskalnih nameta na ribu za plaćanje, koje i plus iznad svega toga najveći je stav hrana kad sva se uvozi. Mnogo novca daju, a za uzvrat od države skoro ništa ne dobijaju, iako već 9 godina svoje proizvode uspješno plasiraju na inostrano tržište. Znaju čak i kako bi povećali obim posla. Nemamo nikako dozvolu za izvoz žive ribe, koja nam najviše odgovarala. Možemo izvoziti za zemlje CEFTA i tako dalje, ali ne možemo za Europsku uniju, gdje je najveća potražnja ribe. Loš tretman najviše zamjeraju resornom federalnom ministarstvu, koje, kažu, niti rješava kapitalna ulaganja, niti jača institucije koje prate rad proizvođača, a uporište za zahtjeve imaju u brojnim, godinama starim odlukama i dokumentima. Odluka vlade, odluka doma naroda, odluka parlamenta, ovo nisu salvete za brisanje ribljih suza, ovo su ozbiljne odluke koje nisu provedene u djelo.
U Ministarstvu poljoprivrede Federacije BiH kažu u programu novčanih podrški za ovu godinu predviđena su sredstva za proizvodnju ribe. U planu rada ministarstva je tvrde i izrada novog zakona o slatkovodnom ribarstvu iz kojeg će proizilaziti pravilnici za uređenje ove oblasti. Proizvođači su skeptični, zato razmišljaju da se umjesto domaćoj vlasti za pomoć obrate evropskim institucijama. Mi ćemo tražiti zaštitu tamo gdje nam je mjesto. Mi smo izabrali ne balkansko blato, mi smo izabrali Evropu i naš put je evropski. Republika Srpska godinama se suočava sa negativnim prirodnim priraštajem. Jedan od uzroka je i što se sve više bračnih parova susreće sa problemom sterilnosti, te se odlučuju uz pomoć vantjelesne oplodnje ostvariti kao roditelji. Jedan od najvećih problema parovima predstavljaju financije, jer samo jedan pokušaj vantjelesne oplodnje košta 5600 maraka. Na radost mnogih koji se bore sa ovim problemom, nadležne institucije ovoga entiteta financirat će troškove i trećeg pokušaja vantjelesne oplodnje. Milanka Kasalović iz Donje Piskavice, nedaleko od Banja Luke, borbu da se ostvari ulozi majke počela je 2009. godine. Drugog izbora osim vantjelesne oplodnje nije imala. Nakon tri neuspjele vantjelesne oplodnje mislila je da će odustati. Ipak, njena želja nadječala je sve probleme. Tek četvrti pokušaj bio je uspješan. Danas je majka trogodišnjeg Maksima. Sada je, kako kaže, najsretnija žena na svijetu. Da mi je bilo lako svih ovih godina što sam išla, nije. Jer tu ima i uspona i padova, imaš i teških trenutaka. I ja sam na kraju uspjela i poželam i svim majkama na svijetu da idu, pa ako treba i 5, 6 i 7 vantjelesni, samo da uspiju i da idu naprijed. Procesom vantjelesne oplodnje u Republici Srpskoj rođeno je više od 1000 beba. Postotak uspješnosti je 35%, objašnjava profesor dr. Sanja Sibinčić. Tri procedure su optimalne da bi se ostvarila trudnoća. Ističe da veliki broj pacijenata iz prvog pokušaja ostvari trudnoću. Znači, ukoliko je žena zdrava, nema nikakvih zdravstvenih tegoba, dobro podnosi terapiju, ograničenja nema. Imamo pacijentice koje su rodile dijete iz 12. 13. puta vantjelesne oplodnje, tako da nema velikog ograničenja. Naravno, mi svi želimo da to bude što manje broj puta i da se što više dijagnostičkih metoda uradi. S ciljem što bolje pronatalitetne politike, u buduće svi parovi koji su se odlučili za ovu proceduru imat će pravo i na još jedan besplatni pokušaj vantjelesne oplodnje. Vlada Republike Srpske, odnosno Fond zdravstva, Republika Srpska izdvaja 2,5 miliona godišnje za dvije vantjelesne oplodnje, a od danas će to biti tri. Dakle, ono što smo u želji da poboljšamo ovaj kvalitet, odnosno da održimo ovakvu jednu divnu praksu i da naši ljudi, odnosno majke, ne moraju da putuju daleko, da imaju ovdje sve uslove. Srbija finansira dva pokušaja vantjelesne oplodnje, Hrvatska i Crna Gora po tri, a jedan od najboljih primjera jeste Slovenija, koja finansira čak 6 pokušaja. Oko 15% bračnih parova ili svaki šesti par u Bosni i Hercegovini ima problem steriliteta. Završena je 16. likovna kolonija za djecu Duge u Kulen Vakufu kraj Bihaća. Skupljeno je 100 likovnih radova umjetnika iz cijeloga svijeta koji svojim talentom nastoje pomoći djeci bez roditeljske skrbi. Slike će biti na aukcijama širom Europe, a novac od njihove prodaje bit će uručen na ime Doma za nezbrinutu djecu Duga iz Kulen Vakufa. Već 16 godina ovaj način humanitarnog rada u velikom dijelu osigurava potrebna materijalna sredstva za funkcionisanje doma. Pa radi se nekih 100 radova, s tim da još nismo sve radove prikupili od onih koji su bili spriječeni, koji nisu bili mogućnosti da dođu. Cilj ove likovne kolonije je skrenuti pažnju javnosti putem medija na problematiku djece koja su privremeno ili trajno ostala bez roditeljske zaštite. Kroz centar je u 18 godina postojanja prošlo 291 dijete, a trenutno u domu je njih 18 različitih uzrasta i trebaju pomoć. Poziv za pomoć ovoj djeci čuli su umjetnici iz cijelog svijeta. Ove godine je radu kolonije svoj doprinos dala i grafičarka, umjetnica i profesorica na Američkom univerzitetu u Minnesoti. Ponudilo mi to u stvari bolje razumijevanje ili shvatanje kreativnog života u Bosni i Hercegovini. Mnogi likovnjaci vraćaju se koloniji svake godine. Jedan od njih je Zagrepčanin Alem Korkut, koji za ovu priliku umjetnosti ne pristupa sa stajališta svojih kreativnih ideja. Rad kolonije podržavaju i muzičari organizirajući aukcije. Nego je bitno da to što se donese može pronaći tržište, da se može prodati. Pozivam ovom prilikom sve prijatelje, male djece, sve prijatelje naših malih kolega umjetnika, da kad bude ova aukcija u Sarajevu, da podrže i da nam pomogu.
Kolonija je lani zbog prerane smrti ostala bez svog prvog imena, Admira Lješćanina, ali njegova humana ideja nastavila je svoj život. Stoga su se umjetnici složili da od sljedeće godine likovna kolonija nosi ime Admir Lješćanin Duga. U Sarajevu je završen drugi Pop Art Fest. Trodnevna manifestacija pružila je publici na 4 gradske lokacije niz zanimljivih događaja s fokusom na putovanje kroz bosansko-hercegovačku kulturno-umjetničku scenu posljednjih 25 godina. Pop Art Fest zamišljen je kao manifestacija koja će kroz radionice pružiti prije svega najmlađoj populaciji mogućnost da se okušaju u nekom vidu umjetničkog izražavanja. Tako je osim glumačke radionice koju je vodio glumac Ermin Bravo, zatim radionice lutkarstva sa Marijom Drmaćem, festival završen radionicom vajarstva. Nekad imam osjećaj kad izađu ove ovako radionice, kad je nešto besplatno, pojedini ljudi se ustručavaju, kao ono nije za mene, ni treba probati. Ja kao što kažem, drago mi ovako vidim ovu djecu i to utječe na njihovu kreativnost. Osnovna misija festivala jeste prikazati, ali i promovirati popularne umjetničke izraze koji su karakteristika našeg vremena, životnog stila, ali i kulture. Cilj je da približimo mladima što više umjetnost i nama bi bilo stvarno drago ako jedno iz jedne radionice, ako jedno se uspije pronaći u tome, to bi bio naš veliki uspjeh. Pop Art Fest je manifestacija koja je bazirana prije svega na edukaciji mladih ljudi i predstavlja jedinstvenu priliku da ljubitelji umjetničkog izraza pohađaju radionice koje vode priznati bosansko-hercegovački umjetnici. Osim toga, ovo je prilika da javnosti svoje talente predstave i neafirmirani umjetnici i umjetnice. U znak sjećanja na Armana Hadžiomerovića, Lanu i Luku Lovrić, Ivana Karačića i Muhameda Sipovića stradale u zrakoplovnoj nesreći koja se dogodila prošle godine, u Mostaru su Fondacija Armanov Zagrlja i Mostarska asocijacija sporta organizirale dvodnevni turnir. Na turniru je sudjelovalo 6 ekipa iz naše zemlje, Hrvatske i Crne Gore. Također, nogometna škola Hrvatskog sportskog kluba Zrinski organizirala je turnir u sjećanje na brata i sestru Luku i Lanu Lovrić. To je bilo sve u Dnevniku, u nastavku sportske aktualnosti. Hvala što ste bili s nama. Ugodan ostatak večeri.